Subotni susret u Varaždinu ima i svoj nastavak od zadnje domaće utakmice protiv Solina, kada su naše kamere zabilježile par golubova na krovu centralne pozicije stadiona. I ove velike subote par je uživao u toplom poslijepodnevu i već poslovično ispunjenim tribinama stadiona u Varaždinu. 30 metara nadmorske visine prema dolje, na terenu, domaći strateg i bivši igrač Osijeka Branko Karačić u odnosu na prošlotjedni uspjeh s Dinamom 2, startao je očekivano s Jertecom umjesto Kolarićem u prvih 11, a Črnko je dobio prednost nad Fučakom na desnoj strani napada. Dok sin, također bivšeg velikog igrača Osijeka, Ronald Grnja, nije u prvih 11 stavio najzvučnije ime svog sastava i Zagorca po rođenju Petra Bočkaja, a prednost na bivšim igračem Sestreta Dagom dobio je bivši igrač Kustošije Kolega. Tek nakon 10 minuta igre vidjeli smo prvi udarac prema golu kada je Todorovski iskoristio jednu neopreznost domaće obrane, no Nevistić je bio na mjestu. Minutu kasnije Benko je odlično probio desnu stranu osječke obrane, no nastavak akcije prekinut je zbog zaleđa. 13. minuta donosi korner, publika je počela pljeskom znajući da Jertec izvodi udarac, no umjesto ubačaja napravljena je kombinacija s Milićevićem, ali obrana Osječana blokirala udarac domaćeg kapetana. Na početku 16. minute je i Babić okušao udarac, no lopta odlazi pored gola Barišića. U 17. minuti odlična prilika za Osijek 2. Kolega i Soldić su doveli u priliku Todorovskog, no lopta trese vanjski dio mreže Varaždina nakon njegovog udarca. 4 minute kasnije opet je probijena lijeva strana varaždinske obrane, ali i ovaj puta Nevistić izašao kao pobjednik. Isto kao i u 24. minuti kada je Todorov napravio pravi dar mar u obrani domaćina, izbacivši iz igre 4 igrača domaće obrane, ali ne i varaždinsku jedinicu. 26. minuta i opet makedonski dvojac Todorovski prelagano dolazi do domaćih 16 metara, ali i prelagano upropoštava akciju iz koje su mogli izvući više. U 33. minuti Benko je neoprezno išao na loptu nakon ubacivanja Babića, te dobio žuti karton zbog prekršaja nad gostujućim vratarom Barišićem. Varaždin svoju najbolju priliku prvog dijela ima u 40. minuti kada jedan ubače Miličevića u 16-terac Benko vraća za Jerteca, no on iz dva pokušaja ne uspjeva loptu ubaciti u mrežu Osječana. Minutu kasnije Todorov sjajno okomitom loptom upošljava Durdova, no opet sjajni Nevistić brani i lopta odlazi u korner nakon kojeg Todorov opet ima priliku, ali njegov udarac odlazi pored domaće vratnice. S druge strane, 2 minute kasnije pokušao je Črnko, no njegov udarac bio identičan onom Todorova i otišao pored gola, tako da nakon 45 minuta nismo vidjeli pogodak. Drugi dio započinje bez promjene u sastavima. Gledamo nakon 15 minuta sličnu igru i tempo. Osijek 2 ponovo pokušava ugroziti domaća vrata, naravno preko Todorova, koji se u jednom od opasnih napada u 60. minuti ozlijedio, a umjesto njegovu igru na desnu stranu napada ulazi Petar Bočkaj. Ali Varaždin ipak dolazi u vodstvo u 62. minuti. Jertec je izveo kombinaciju s Babićem nakon kornera i sjajno ubacio na drugu vratnicu. Let lopte prati, a tko je drugi nego najbolji strijelac lige, Leon Benko, i postiže svoj 16. pogodak. Bilježimo do kraja susreta u 85. minuti Jertece u minijaturu, koja ipak završila s udarcem iz kuta. A to kao da je nagovijestilo završni prekrasan potez, njegov precizno plasiran udarac u malu mrežicu za 2:0 i novu pobjedu Varaždina. U sudačkoj nadoknadi Jertec i Fučak rade priliku za Benka koji je efektno pokušao, ali nije uspio postići svoj 17. gol u prvenstvu, tako da je ostalo na kraju Varaždin 2, Osijek 2:0. Kako se 21. kolo drugo Hrvatske nogometne lige igralo kroz 5 dana, ovom pobjedom je uz Benka na ljestvici strelaca, Varaždin privremeno zasio na prvo mjesto ljestvice klubova druge HNL u trajanju od barem 3 dana. No šibenski uspjeh u Lučkom ostavio ih je ipak na drugom mjestu s jednim bodom za ostatka. U prvom dijelu nismo kvalitetno djelovali. Mislim da je Osijek kvalitetnije djelovao, pogotovo u organizaciji igre u središnjici terena gdje smo mi široko stajali. Nismo imali tu agresivnost koju smo imali protiv Dinama 2 u Zagrebu i to su sigurno jedni veliki problemi. Međutim, evo, u drugom dijelu sasvim drugačije, malo smo promijenili sustav iz 4-1-4-1, vratili 4-2-3-1, Darija Jerteca pomakli gore i to je rezultiralo i agresivnijom i odlučnijom, hrabrijom i na kraju ipak moram reći više nego zasluženo za drugo poluvrijeme. Mislim da smo više nego zasluženo dobili. Mi smo prvo poluvrijeme uspjeli naše zamisli na terenu provoditi
onako u 90% situacija kako smo željeli. Drugo poluvreme spletom nekih okolnosti, ozljedom Todorova i naravno domaćin se malo više razbudio, vjerojatno smo mi to malo više dozvolili. I na kraju kad se pogleda ukupno, čestitam Varaždinu na zasluženu pobjedu.